Dakle, mi smo samo ispisali ovaj objekat danas i to je ovaj dio, jel, odnosno linija broj 33 koja nam je ispisala ovo, ovaj dio. Međutim, ono što mi znamo jeste da smo mi u prethodnom dijelu kreirali 4 objekta i vidimo, dakle, kad su ti objekti došli na uništenje, vidimo da se automatski pozvao ovaj destruktor. Mi ni na koji način nismo utjecali na to, već čim je objekat izašao iz skopa, odnosno iz područja svog ovaj djelovanja, pozvao se automatski ovaj destruktor, koji vidimo ovdje kaže brišemo prije svega objekat koji se zove danas, nakon toga objekat DV3, je li tako, pa DV2, pa DV1. Može li mi neko pomoći ovaj zbog čega se ovi objekti dealociraju na ovim redoslijedom? Ima li koju ideju? Kolega Rijade, super, ali to je karakteristika kojeg segmenta memorije? Bravo. Dakle, ideja je sljedeća. Onog momenta kada je, jel, evo, ajmo reći ovako, možda da ne pravimo sad još neke metode, ajmo samo kreirati ove naše objekte. Dakle, prvo koga smo mi kreirali jeste ovaj DV1. Nakon toga je išao DV2. DV3 i stavit ćemo danas. Dakle, ovo bi bila... Ovo bi bio sadržaj našeg steka i kada je nastupio kraj ovaj main metode, ono što se jeli zahtijevalo jeste da se počisti onaj sadržaj steka. Prvi je na uništenje, odnosno jeli na oslobađanje memorije došao objekat danas koji je pozvao svoj ovaj destruktor i ispisalo nam je uništavam i onda info. Kada je on uništen, na uništenje je došao DV3, pa DV2, pa ovaj DV1. To je ta logika, dakle, kako funkcioniše stack. Vi znate, sad ćemo, dakle, otići korak, da kažemo, iznad objekata. Vi znate, kad mi pokrenemo naš program, to ste učili kada ste pričali o rekurziji, onako detaljisali vezano za stack i način kako se pojedine metode izvršavaju na stacku. Prvo je što se ovaj na stacku rezerviše jeste prostor za taj naš main, jel tako? Dakle, ona je ta prva metoda koja se poziva i onda iz nje sve one metode koje mi budemo pozivali dobijaju svoj prostor ovaj na stacku. Pa recimo prvo smo pozvali ovaj funkciju 1 pa funkciju 2 i kako mi pozivamo te funkcije, kad se završi funkcija 2 ona se vraća u funkciju 1, a sve ono što je alocirala funkcija 2 je li ovaj se dealocira, dakle govorim o onim lokalnim varijablama i onim stavkama koje se alociraju na steku. Kad se završi funkcija 1 taj prostor se ovaj dealocira i dolazi ponovo na izvršenje main. Kad se ona završi, dakle ona se oslobađa taj kompletan prostor ovaj steka i to i jeste ovaj ljepota steka, taj dakle samo održivi ili ovaj segment gdje on sebe samo održava u smislu dealokacije tih pojedinih dijelova, za razliku od dinamičkog dijela ili heapa kojeg sam ovdje označio, gdje znate da ono što mi alociramo moramo samostalno i ovaj dealocirati. Dobro. Dakle, bitno mi je da znate kad se poziva konstruktor, znamo kad se ovaj poziva destruktor. E sad, samo jedna mala rekapitulacija, ako može samo također još ovaj pomoć. Dakle, ako nemamo članova, evo prebacimo u klasu student ovdje dole, ako nemamo niti jednog člana, kako je meni moguće ili kako mi je dozvoljeno da kreiram objekat određene klase? Dakle, klasa prazna. Kolega Tark, recite slobodno, samo se uključite. Dakle, možda nevezano za metodu, više za činjenicu da on nema vrijednosti koje bi jeli, ovaj postavio kao neke pod navodnike defaultne, jer mi bi možda željeli sve nule, sve jedinice, sve da postavimo na minus 1 ili tako dalje. Kolega Tark, hvala lijepa. Međutim, evo, vezano za to, zašto mi je onda, evo, ne dozvoljava da, recimo, ako pobrišem
podrazumijevanu vrijednost za dan, zašto mi neće dati da kreiram ovaj DV1 objekt? Ako mi dozvoljava Denisa da kreira. Dakle, čim smo napravili nešto svoje, klasa je nama prepustila upravljanje tom procedurom, odnosno načinima kako ćemo konstruisati objekat i samim tim od ovog momenta smo izgubili pravo na korištenje defaultnog, odnosno podrazumijevanog konstruktora, ali mi smo to nadomjestili, jeli, na način da smo, pardon, da smo dodijelili podrazumijevane vrijednosti i čak smo još napravili 4 konstruktora u jednom. Ajte, predlažem da napravimo jednu kratku pauzu ako ste za prije nego što krenemo sa ovim drugim metodama. Je li to ok? Radimo na implementaciji klase datum i vrijeme. Dio atributa smo ostavili za vježbu, dakle sat, minute i sekunde. Mi ćemo se danas baviti uglavnom danom, mjesecom i godinom kao da kažemo osnovnim vrijednostima koje ćemo mi koristiti za predstavljanje datuma. Vi ćete vidjeti u ovim naprednijim malo klasama da imate mnoštvo tih nekih detalja kao što su kalendari, zone i tako dalje. Mi ćemo se baviti samo osnovnim postavkama, čisto dok ne ovladamo ovim glavnim konceptima. Rekli smo da je ideja da od danas se uglavnom u svim klasama prvenstveno baziramo na konstruktore koji će nam osigurati početno validno stanje našeg objekta, tako da svaka naredna metoda koja bude pozvana barata ili upravlja sa nekim vrijednostima koji nisu junk, koji će biti, da kažemo, deskriptivni za ispis, a naravno i adekvatni za korištenje u bilo kakvim kalkulacijama. Vidjeli smo kako možemo koristeći jedan konstruktor dobiti više načina kako da kreiramo ovaj objekat. E sad, u nastavku bih volio više da se bavimo onako poliranjem ove naše klase na način da korisniku onemogućimo da bi iz bilo kojeg razloga, namjerno ili nenamjerno, naš objekat dovede u neko nevalidno, neadekvatno stanje. Šta bi to podrazumijevalo? Pa recimo da nam neko pošalje 9.33. mjeseca. S obzirom na trenutnu našu implementaciju klase, ovo će biti sasvim validno stanje, on će prihvatiti ovu vrijednost, pohranit će u mjesec i naravno tu vrijednost ispisati. Ono što mi želimo jeste da spriječimo da naš objekat, konkretno datum i vrijeme, ima neko nevalidno stanje, pa ćemo mi odmah reagovati u okviru našeg konstruktora. Ove ćemo brisati sve klase. Ovu ćemo klasu pomjeriti dole, mislim da nam neće trebati, pa ćemo odmah izbrisati. Dakle, datum, vrijeme, danas. Ono što mi želimo sada jeste da ne dozvolimo da se naš objekat kreira sa nekom vrijednošću koja nije validna. Reagujemo u samom konstruktoru na način da ćemo ovdje prije inicijalizacije, je li validan datum ili validan datum. Ono što želimo jeste da napravimo jednu metodu koja će nam služiti za provjeru validnosti datuma. Tu metodu vjerovatno neću željeti da učinim dostupnom korisnicima klase, željet ću je samo za svoje interne potrebe, dakle za potrebe osiguranja validnosti stanja objekta i samim tim ono što ćemo uraditi jeste da ćemo ovu metodu koju ćemo poslati dan, mjesec i godinu, koju korisnik pokušava da koristi kao vrijednosti za inicijalizaciju, i mi ćemo prije nego što to inicijalizujemo prvo provjeriti da li su te vrijednosti validne. Dakle, vrijednosti koje su korisnik poslao mi šaljemo metodi validan datum, pa ćemo mi metodu koja bi trebala da vrati true ili false iz tog razloga jer smo ih koristili na ovaj način u okviru ifa. Mi kažemo, kreiramo metodu validan datum i ono što ćemo, evo da ne pišemo sve ponovo, mada dok pobrišemo ove defaultne vrijednosti, dobro. Dakle, metoda validan datum treba da provjeri da li su dan, mjesec i godina validni. Što se tiče samog dana, mi znamo da ne bi vrijednost dana trebala biti manja od 1, a također vrijednost dana ne bi trebala biti veća od 30, odnosno 31, odnosno 28 ili 29. E sad, pošto tu imamo onako poprilično široku lepezu, zahvaljujući činjenici da broj dana zavisi od mjeseca kojeg pokušavamo iskoristiti za inicijalizaciju, mi ćemo, da bismo izbjegli kompleksne neke provjere sad ovdje unutar ove metode, napraviti još jednu metodu koja će biti zadužena da nam vrati posljednji dan u mjesecu. Tako da dan koji
koji mi sada koristimo ne bi trebao biti veći od posljednjeg dana u posmatranom mjesecu, odnosno u mjesecu koji korisnik pokušava da postavi trenutnom inicijalizacijom ili u okviru ovog trenutnog objekta. Pa ćemo mi ovdje napraviti neku metodu get posljednji dan u mjesecu. I ta metoda da bi odredila koji je posljednji dan u mjesecu prije svega zahtjeva, jel tako, od nas mjesec, ali zbog drugog mjeseca, dakle zbog februara, mi ćemo morati znati da li je prestupna godina ili nije, da bismo ili odredili da li je posljednji dan 28. ili 29. u tom mjesecu, pa ćemo za određivanje morati poslati i godinu, tako da ćemo također i ovu metodu koja se naziva jel, get posljednji dan u mjesecu, koja prihvata dvije vrijednosti, mjesec i godinu, također implementirati u okviru ove privatnom segmentu ove naše ovaj klase. E sad, odmah ćemo je ovdje samo da implementiramo ovu, čisto da nam ne podvlači, da nam ne ukazuje da je nešto pogrešno, dok ne implementiramo sve. Dakle, što se tiče same metode koja treba da nam vrati posljednji dan u mjesecu, mi ćemo se na samom početku baviti, jeli, slučajem kada je mjesec drugi, dakle kada se radi u februaru, i ono što znamo jeste da bi u tom mjesecu mi trebali vratiti vrijednost 28, plus, odnosno 29 kada se radi o prestupnoj godini, drugim riječima 28 plus 1 kada se radi o prestupnoj godini. Ono što bismo isto kao što smo radili sa dohvatanjem ili određivanjem posljednjeg dana u mjesecu, sad ćemo određivanje prestupne godine prepustiti zasebnoj metodi, kažemo prestupna godina i šaljemo joj samo godinu, jer za određivanje prestupne godine nama nije bitno, nije nam bitan mjesec, jel tako? Jer sigurno to ovu metodu pozivamo kada utvrdimo da trenutno baratamo ili da korisnik pokušava da inicijalizuje vrijednost mjeseca na 2. Tako da što se tiče ovog dijela, mi možemo ovu metodu proglasiti bool metodom iz razloga što ona treba da nam vrati 0 ili 1. Ako nije prestupna godina, ova metoda nam može vratiti false, što znači da će ovdje biti korištena jeli, vrijednost 28 plus 0. A ako bude prestupna godina, ova metoda će nam vratiti vrijednost 1, što znači da ćemo mi ovdje imati 28 plus 1, odnosno iz metode get posljednji dan u mjesecu ćemo vratiti vrijednost 29. Što se tiče ove metode, dakle, ova metoda će imati zadatak samo da provjeri da li je godina prestupna ili nije. Što se tiče te same provjere, mi znamo da mi obično koristimo provjeru koja podrazumijeva sljedeće, da li je godina modo 4 jednako jednako 0. Međutim, mnogo preciznija i mnogo detaljnija provjera koja bi definitivno uzrokovala određena odstupanja kada bismo baratali sa nekim dalekim datumima, posebno u kontekstu dodavanja broja dana u odnosu na trenutni datum, bi definitivno bila ako bismo uključili još dva segmenta te provjere, a to su da je godina modulirana sa 100, različita od 0, ili godina modulirana sa 400 jednaka 0. Ovo bi bila neka potpunija provjera prestupnosti godine, pa ćemo mi ovdje reći ako je to sve ok, mi kažemo vrati true, a ako nije vrati false. E sada ne bismo imali tri linije koda, ono što bismo mi također ovo skraćeno mogli napisati jeste samo return ovo. Tako da ovo možemo u potpunosti izbaciti. Mi smo na ovaj način riješili dio koji se odnosi na drugi mjesec. Sad se bavimo ostalim mjesecima, uzet ćemo manju grupu mjeseci. Kažemo ako je mjesec jednako 4, šest, devet ili 11. Dakle, vjerujem da smo ovom metodom pokrili sve ove naše glavne slučajeve. Kažemo, ako je korisnik pokušao da doda drugi mjesec, vratit ćemo 28 kao posljednji dan, odnosno 29 ako je prestupna godina. Provjeru prestupnosti smo izvršili
u ovoj metodi ovdje. Što se tiče dakle ostatka, manja grupa mjeseci je 4, 6, 9, 11 koji imaju 30 dana, svi ostali mjeseci koji nisu bili predmet analize, za svi, za njih sve ostale vraćamo 31. Dakle, do sad smo u prilikom provjere validnosti regulisali, odnosno provjerili samo vrijednost dana. Nakon toga nas interesuje vrijednost mjeseci, pa mjesec ne bi trebao biti manji od 1, odnosno mjesec ne bi trebao biti veći od 12. Dakle, to su ti slučaje vezano za mjesec i recimo godina ne bi trebala biti manja od 1000-te recimo ili 1900-te koju god vrijednost bismo željeli da stavimo. Dakle, isto tako kao što smo reducirali jel, broj linija koda, isto tako možemo to uraditi ovdje, da kažemo da želimo da vratimo suprotno jel, ovome, jer smo u ovom slučaju mi u stvari vraćali false, znate, unutar ifa, a true, dakle, ako bismo došli do kraja ove metode. Znači, mene interesuje ako je dan manji od 1 ili je dan veći od posljednjeg dana u mjesecu, dakle, ako se to desi, znači mi vraćamo suprotno od toga, znači da nije validan datum u tim slučajima, ako se bilo šta od ovog desi. Ja. Kako god, ono što smo mi sada u stanju jeste da korisnika onemogućimo da nam postavi neke nevalidne vrijednosti za članove, odnosno za vrijednosti atributa naše klase. Samim tim mi ćemo, pošto sada imamo i odnosno imat ćemo ove inicijalizacije na različitim mjestima, ono što bismo mogli uraditi jeste da u privatni segment klase također napravimo jednu metodu koja će se zvati postavi datum ili set datum. Što smo imali gore get i ovdje ćemo reći set datum, koja će doslovno biti jeli, metoda bez bilo kakvih provjera i ona će samo uraditi ovo što smo mi do sada uradili u konstruktoru. Dakle, samo će nam vrijednosti koje je prihvatila kao parametre inicijalizovati, odnosno iskoristiti za inicijalizaciju naših atributa, tako da mi sada nakon provjere validnosti datuma možemo reći set datum i poslati ovaj dan, mjeseci, godinu. Uvjerili smo se da je datum koji korisnik pokušava da postavi validan i mi kažemo ok, postavi datum. Može li mi neko reći da li imamo nekih recimo sada propusta ovdje u implementaciji ovog našeg konstruktora, onako nekih baš uočljivih propusta? Evo možda da zajednički dođemo na zaključak. Šta mogu očekivati s obzirom na ovakvu implementaciju ovog konstruktora? Da će mi info metoda ispisati. Kolega Emine, ok, koje vrijednosti znači mogu očekivati ovdje u info? Tako je, kolega, tako je, bravo. Kolega Nihade, nisam vas baš shvatio. Kako? 9, 0, termin ništa je malo onako čudan. Šta znači ništa? Je li to 0 ili junk ili space ili kako? Jeste mislili na ovo ovako? Ono što će se desiti sigurno, dakle, kada metoda validan datum, ajmo proći sve ove vrijednosti. Dakle, ovdje smo dobili 933 i 2023. Dakle, pričamo o izvršenju linije 47. Kaže se, daj mi konstruktor koji prihvata tri parametra. Javi se ovaj konstruktor, šaljemo mu vrijednosti parametara, kreće izvršenje metode, kažemo provjeri je li validan ovaj datum i kaže pošalji dan, mjesec i godinu koji se prihvatio kao parametre, dolazimo ovdje i prihvatamo ove vrijednosti. Je li ovo ok? Šta radimo dalje? Kažemo prvo nam provjeri dan, da li je 9 manji od 1? Nije. Da li je 9 veći od posljednjeg dana u mjesecu? Znamo, evo, da možemo ići gore, trenutno je treći mjesec, znači trebalo bi nam vratiti 31. Da li je 9 veći od 31? Nije. Kažemo da li je mjesec manji od 1? Nije. A kaže da li je mjesec veći od 12? Vidimo da jeste. Što znači da će nam ovaj dio vratiti true,
što znači da će nam kompletan ovaj izraz vratiti true, e mi sad vraćamo suprotno od onoga što smo dobili ovdje, pošto smo ovdje dobili true, vraćamo suprotno, znači da ćemo vratiti false. Dakle, pitanje da li je datum validan, ćemo kao odgovor dobiti false i vraćamo se ovdje, znači ovdje smo dobili false, što znači da if koji je imao neki uslov, nije zadovoljen i samim tim ova metoda se neće izvršiti, ali to ni na koji način nije spriječilo kreiranje našeg objekta. Jel tako? Evo, mi ćemo sad to pobrisati. Pravit ćemo se da ne vidimo ove objekte. Ovako ćemo, ajde, pobrisat ćemo mi to za svaki slučaj. Dakle, kažemo danas. Međutim, dakle, pošto nije bilo nikakvih vrijednosti, mi smo ovdje dobili one, ja ću sad samo natipkati ovdje, jel, one junk vrijednosti. I kad smo rekli info, on će nama ispisati stanje koje je zatekao u objektu. Barem bi se, jel, to trebalo desiti, još nam program radi. Dakle, vidimo ovdje, jel, kaže nam info i kaže nam destruktor uništavam te vrijednosti. Dakle, mi bismo na neki način trebali podržati i slučaj u okviru koga korisnik pošalje vrijednosti koje nisu validne, a mi ipak treba da postavimo neke vrijednosti objekta. Naravno, šta bismo mi mogli ovdje? Mogli bismo reći set datum i reći 1.1.2000. Ovo je također puno bolja opcija, jel, ovo ćemo vratiti. Recimo tako. Dakle, ako nam pošalje neke vrijednosti koje nisu validne, mi ćemo ipak objekat pripremiti za život koristeći neku defaultnu vrijednost dana, mjeseca i godine, neki naš defaultni datum. Samo da nam i ovo nastane gore. Što se tiče ovih, dakle, vrijednosti koje mi možemo koristiti, sad je to prvenstveno stvar diskusije, odluke, potrebe i tako dalje, koji datum koristi kao podrazumijevani. Čini mi se da je, evo, ajmo napraviti jednu konzolnu također aplikaciju, da imamo li jednu. Evo, konzol app. Nazvat ćemo je PR2, online. Nemoći, konzol radi namespace-a. Konzol CSS, recimo. C-sharp CS, zove CS. Samo sa njim, daytime. Ja. Dakle, jeli, daytime koristimo kao tu neku pokaznu klasu, čisto u odnosu na neke njene akcije i funkcionalnosti pokušavamo da napravimo simulaciju u C++-u. Dakle, ovdje vidimo prije svega da daytime ima 12 konstruktora. Dakle, prvi je defaultni konstruktor koji kaže ne moraš mi poslati ništa. Sad ovdje samo postaviti kao starta projekat. Dakle, ono što vidimo ovdje jeste taj naš objekat danas i vidimo da je njegova defaultna vrijednost, ako ne proslijedimo ništa, naravno, 1.1.1. godine i vidimo da su sati, minute i sekunde svi postavljeni na
na nulu. Naravno, jedan od konstruktora nama omogućava da pošaljemo godinu, mjesec i dan, pa kažemo 2023. mjesec je treći, dan je deveti. U tom slučaju vidimo da je naš objekat danas postavljen na te vrijednosti. U slučaju ako postavljamo neku neadekvatnu vrijednost, obično u bilo kojim izuzecima dobit ćemo taj exception objekat, odnosno klasa će baciti i nas alarmirati adekvatnim objektom i reći nam da ono što smo pokušali uraditi baš nije prihvatljivo i da bismo to trebali korigovati ili inače ćemo stalno dobijati te izuzetke, odnosno ta klasa, odnosno metoda koju smo pozvali će nam stalno bacati exception objekte. I ti exception objekti koje ćemo naravno detaljnije razrađivati i jesu taj neki notifikacijski mehanizam da možda stvari nismo implementirali na adekvatan način.